Dobar dan svima. Mi smo odlučili, kao što je bilo i najavljeno na Povrci ponosa ove godine, obilježiti 10 godina Zakona o životnom partnerstvu, tako da između ostaloga prepoznamo i neke osobe iz političkog i institucionalnog života koje su dale poseban i ključan doprinos izradi i nastanku toga zakona. Riječ je bilo, kao što je rekao zastupnik Bauk, dakle tada o SDP-ovoj većini i SDP-ovoj vladi sa svojim, dakle, manjim koalicijskim partnerima. Dakle, te 2014. je ta vlada bila na vlasti. Toga dana, dakle 15. srpnja 24. su brak, izvanbračna zajednica, životno partnerstvo i neformalno životno partnerstvo prepoznati kao zajednice obiteljskog života. Zagreb Pride se odmah obratio javnosti i naglasio da je s Zakonom o životnom partnerstvu učinjen velik korak naprijed za sva ljudska prava, dakle za ljudska prava generalno u Republici Hrvatskoj i naravno posebno velik korak za jednakost i dostojanstvo i prava LGBT osoba. Podsjetit ću vas samo na nekoliko glavnih naglasaka koje je te godine u obrazloženju prvo nacrta, pa onda prijedloga, konačnog prijedloga zakona, Vlada Republike Hrvatske, napose Ministarstvo uprave, čije je ministar bio na čelu Arsen Bauk, naglasila, dakle, uputivši zakon u saborsku proceduru, neke od ovih ključnih političkih i institucionalnih i ustavno-pravnih argumenata. Rečeno je u, dakle, obrazloženju zakona, između ostalog, dakle, da se tim zakonom istospolne zajednice dovodi u jednak društveni položaj u odnosu na heteroseksualne životne zajednice, čime je zakonodavna vlast ispunila svoju ustavnu obavezu dužnog poštovanja prema svim građanima, bez obzira na njihove, jel, postojeće međusobne razlike. Rečeno je također da zakon uključuje niz odredbi koje reguliraju konkretna životna pitanja. I to se je u ovih 10 godina uistinu potvrdilo i u praksi. Naime, te odredbe odnose se i na jednak pristup životnih partnera i partnerica na niz radnih, socijalnih i mirovinskih prava. Zakon je isto tako odražavao i jedan važan aspekt, a to je ovaj simbolički, tako da i na razini simbolike se životna partnerstva imaju sklapati na isti način kao i brakovi, na svečan i dostojanstven način. Dakle, to su ovi neki ključni argumenti koje je vlada u svom obrazloženju uputila u Sabor i Sabor sa tada 89 glasova za, dakle, ozbiljnom organskom većinom usvojila zakon i 16 protiv. Ostali zastupnici ili nisu glasali ili su baš odbili glasati. Zakon je izdržao i test ustavnosti, test vremena. Određene udruge i organizacije iz desnog spektra su odmah uputile primjedbu, odnosno ocjenu zakona na Ustavni sud njegove ustavnosti. U prosincu prošle godine je Ustavni sud riješio vrlo jednom dugom svom rješenju, jer je bilo niz kritika, odnosno niz testova tog zakona, riješio je da je zakon u cijelosti, u potpunosti ustavan i u skladu generalno sa propisima i Europske unije i Europskog suda za ljudska prava i naravno u prvom redu Ustava Republike Hrvatske. Toliko samo kratko uvodno, reći ću vam samo možda ono što će vas nakon 10 godina najviše zanimati. Ja sam pogledao sad za vikend statistike Ministarstva uprave koje se ažuriraju na svaka 3 mjeseca, pa do ožujka 2024. godine u Hrvatskoj je prema statistika Ministarstva pravosuđa i uprave sklopljeno 110 životnih partnerstava. To je nekakva procjena koja se temelji kako na onome što su građani i građanke izjašnjavale se u popisu stanovništva. Nemamo zaboraviti, status životnih partnera i neformalnih životnih partnera se unosi na upit i u popis stanovništva. Procjenjuje se da oko 5000 parova, dakle negdje oko 10000 građana i građanki Republike Hrvatske živi u neformalnom životnom partnerstvu koje je u cijelosti izjednačeno sa izvanbračnom zajednicom.
Rekordna je bila 23. godina, dakle lani, kada je ukupno sklopljena te godine 104 životna partnerstva. Lijepo je znati iz nekakve perspektive otvorenosti Hrvatske, barem u ovom aspektu, da naravno prevladavaju životna partnerstva između hrvatskih državljana i državljanki, ali cijelo vrijeme imamo i oko 30-ak godišnje gdje imamo jednog hrvatskog državljana ili državljanku i jednog stranog državljana ili državljanku, dakle nekih 30-ak godišnje, do sad oko 250, gotovo trećina, dakle, se radi o partnerstvima između hrvatskog i nehrvatskog državljana ili državljanke. I ima nekakvih još 50-ak gdje su oba partnera nisu državljani Republike Hrvatske. Na kraju ću samo podsjetiti na jednu dosta važnu odredbu toga zakona, odnosno na dvije ključne, a to je, dakle, u članku 2 je zapravo ključna odredba po kojima je životno partnerstvo definirano kao oblik, odnosno forma zajednice obiteljskog života, dakle radi se o formi obitelji, a Ustav Republike Hrvatske u članku 62 izrijekom navodi, dakle, da su obitelji pod posebnom, odnosno osobitom zaštitom države. To znači da su od toga dana, dakle, točno pre 10 godina, i naše dugine obitelji, odnosno životna partnerstva, stavljena pod osobitu ustavnu zaštitu države. I još jedna druga dosta bitna odredba, a to je ona, dakle, koja je navodi da su životni partneri imaju jednaka postupovna prava i status u svim sudskim i upravnim postupcima kao i bračni drugovi. Dakle, bilo je potrebno da vlada, onda na kraju i sabor, ipak izrijekom navede, dakle, da se radi o statusu i pred sudovima, raznim upravnim i drugim poreznim pitanjima, isto kao i bračni drugovi. Dakle, izrijekom je to navedeno. Ta se odredba pokazala kasnije u praksi vrlo korisnom, i ako je netko ikada imao određenih dvojbi ili određenih problema kod ostvarivanja svojih prava, bilo iz forme životnih partnerstva ili neformalnih životnih partnerstva, uvijek smo se pozivali, dakle, na taj članak gdje se jasno navodi da smo izjednačeni sa bračnim drugovima. I ovaj članak drugi i ovaj koji sam sad citirao, 37. a i cijeli zakon je izvorno izrađen u Ministarstvu uprave Republike Hrvatske, jer tada je bilo odvojeno samostalno ministarstvo, na čelu kojega je bio tada ministar Arsen Bauk iz Socijaldemokratske partije Hrvatske. Zagreb Pride je od samog početka sudjelovao u izradi i oblikovanju zakona. Član Zagreb Pride-a Marko Jurčić bio je imenovan od strane ministra, postavljen u radnu skupinu kojom je predsjedavala pomoćnica ministra Jagoda Potički. Kroz taj višegodišnji zapravo posao, dakle, je koordinirao, njime nadzirao i politički upravljao ministar, dakle, uprave tada Arsen Bauk, koji je kasnije, kad je zakon, dakle, završen, kad je iz nacrta postao prijedlog, isti taj zakon u više navrata i predstavio i branio u Hrvatskom saboru. Iz tog razloga smo odlučili prepoznati i, dakle, Arsena Bauka kao jednog od osoba koji su u to vrijeme bili najzaslužniji politički i institucionalno dali ključni doprinos nastanku i izradi Zakona o životnom partnerstvu. U tom smislu onda sad molim, dakle, Ivana Šestana da Arsenu uruči jednu posebnu prigodnu svečanu povelju koja se zove pred zastavom, naslova Prajdov životni partner desetljeća. Letar duginih boja sam postaviti, to je, tu ima i šahovnica.